ja gledam to iz kršćanske perspektive kao teolog, da bi vjernik u svom životu trebao željeti imati što manje. Dakle, zato što kada čitamo Sveto pismo, onda vidimo rijetko se u Svetom pismu spominju imena bogataša. Rekao bi da je glavni uzrok korupcije i u svijetu i u Hrvatskoj nedostatak straha Božjega. Dakle, to gledam kao prvotni i temeljni uzrok. Kroz rad se čovjek ostvaruje. Dakle, naš Bog radi 6 dana. Kada čitamo knjigu Postanka i stvaranje svijeta, onda vidimo da i Bog radi 6 dana u tjednu, a da se 7. dan odmara. Tu na zapadu imamo taj kapitalizam, dakle, koji goni čovjeka za rad, jer živimo u svijetu brojki, u svijetu mjerljivih kategorija. Više nema onog, možemo to tako reći, više nema bezinteresne čežnje za znanjem zbog samoga znanja, nego je uvijek se gleda znanje kroz prizmu onoga što se tim znanjem može steći, zaraditi. Moje ime je Darin Gibanjek, dolazim iz Čazme, imam 29 godina, rođen sam 1996. godine u Bjelovaru, odrastao u obitelji gdje su majka, otac, stariji brat, baka i djeda, u jednom malom naselju pokraj Čazme imenom Dereza. Osnovnu školu sam pohađao u osnovnoj škola Čazma, a srednju školu sam završio također u Čazmi, srednja škola Čazma. Ja sam još u osnovnoj školi počeo čitati određene knjige teološke tematike. Tata je počeo u jednom periodu kupovati teološke knjige. Jedna knjiga koju je otac prvi kupio bila je knjiga od Dražena Bušića, Kako primiti potpuni Božji blagoslov za brak i obitelj. I nakon te knjige je počeo u nekom većem opsegu kupovati teološke knjige, tako da kako ih je on čitao, tako sam ih i ja počeo čitati. I tu je već bio možda početak neke ljubavi prema teologiji i ne možda ljubav prema teologiji, nego ljubav prema Bogu, kojega sam onda kroz čitanje teološke literature sve više želio upoznati. Pa moja obitelj je u počecima vjera je bila nekako na tradicionalnoj razini. Dakle, nije se vjera živjela na neki dublji način. Mogu reći i nije tajna da je moja obitelj bila obitelj spleta grijeha, nekih teških životnih trenutaka i onda u tim teškim životnim trenucima i spletom određenih grijeha se dogodilo obraćenje u mojoj obitelji, ali kažem, obraćenje je samo bio jedan proces koji nema kraja, nego je to proces koji u jednom trenutku započne, dakle kao neko temeljno ljudsko određenje, da čovjek jednostavno želi spoznati Boga i želi upoznati Boga i želi živjeti na vjernički način, a onda dakako obraćenje je i neki svakodnevni proces gdje čovjek mora uvijek ostavljati neke grešne sklonosti, navike i onako ustrajati u nasljedovanju Isusa Krista. Ali, kažem, kod moje obitelji možda su tome i doprinijeli, kažem, ono kada čovjek padne do dna, da dublje ne može, kada mu se sve neke životne iluzije razbiju i tada se možda u čovjeku rađa neko pouzdanje i predanje u Boga. To bi možda nazvao milošću nulte točke. Onako kada čovjek padne do dna, da se sam sebi ne sviđa i da želi jednostavno promijeniti svoj život. I onda u toj fazi mijenjanja svog života su moji roditelji počeli kupovati teološke knjige i čitati ih. Redovito je bilo onako na izmaku dana, navečer smo znali svi sjediti u dnevnom boravku i svako je čitao neku knjigu i da smo međusobno prepričavali jednim drugima šta smo pročitali. Tu sam onda i sam u jednom periodu počeo kupovati teološke knjige, zanimati se, slušati predavanja i tako dalje. Mogu reći da me to onda i potaknulo na kraju da upišem teologiju. Ja sam u jednom periodu počeo kupovati knjige naših
teologa, naših autora i naišao sam u Zagrebu u jednoj knjižari na jednu knjigu od Ivice Raguža o šutnji. I tada sam pročitao tu knjigu i svidjela mi se i počeo sam malo istraživati i zanimati se za autora Ivicu Raguža i tada sam došao do te informacije da postoji teološki fakultet u Đakovu na sveučilištu Josipa Jurja Strossmayera i 2015. godine sam upisao teološki fakultet. Prva teološka knjiga koju sam čitao, ja sam u osnovnoj školi, dakle prva knjiga te teološke tematike mi je bila knjige od Gabriela Morta. Dakle, to su možda te neke teološke knjige koje sam prvo počeo čitati. Dakako i Dražen Bušić, Kako primiti potpuni Božji blagoslov za brak i obitelj. Sjećam se da sam na koncu 8. razreda pročitao knjigu od jednog protestantskog pastora Davida Wilkersona Na život i smrt. Jedna zanimljiva knjiga o njegovom pastoralnom radu u New Yorku sa drogerašima i prostitutkama, ali točno knjiga od Ivice Raguža Šutnja govori o, mogu to tako reći, protiv riječi. Dakle, knjiga ističe opasnost ljudskih riječi, koliko su ljudske riječi opasne, razorne, koliko ljudske riječi mogu imati destruktivnu dimenziju. Knjiga ističe da je malo ljudskih riječi koje ne odišu ohološću i zloćom. Knjiga želi potaknuti vjernika da počinje u svom životu što više govoriti Božje riječi. Jer Božje riječi su neiskvarene riječi, to nisu destruktivne riječi, to su riječi koje imaju život u sebi. I uz to knjiga govori u jednom dijelu o dokolici, o dokoličarenju. Taj pojam je možda danas i izgubio značenje. Dakle, govori se o tome da čovjek jednostavno svoje vrijeme treba osmisliti na način da slobodno vrijeme bude vrijeme slavljenja i zahvaljivanja Boga, da slobodno vrijeme ne bude vrijeme ljenčarenja, nego da bude vrijeme rada na sebi i upoznavanje Boga i molitva Bogu. Ima jedno mitološko biće, Kronos, koje se predstavlja kako proždire malo dijete. Često puta ljudi danas kažu da ih ubija vrijeme. Vrijeme danas kod današnjih ljudi često puta je onako sadržaj kojim ispunjavaju svoje vrijeme, neki bezlični sadržaj, pogotovo mladi ljudi. Dakle, vrijeme se trati u uživanju, u provodu, u ljenčarenju. Dakle, vrijeme se ne osmišljava na određeni svrhoviti način. A kažem, jedino tu svrhovitost u naš život može unijeti sam Bog. Dakle, da svoj život osmislimo na božanski način. A to nam omogućava vjera. Dakle, kad čovjek počinje na božanski način osmišljavati svoj život, onda on može ovo vrijeme oploditi. Dakle, on može ući u ovo vrijeme i može svoje vrijeme osmisliti na način da unosi u ovaj svijet nešto novo. Da unosi u ovaj svijet nešto konstruktivno i da unosi u ovaj svijet blagoslov. Kad se odmaknemo u tom vremenu od tog božanskog načina poimanja vremena, onda čovjek počinje gubiti svoje vrijeme. Onda mu vrijeme više služi na propast nego na blagoslov. Tako da, kada gledam neke svoje suvremenjake danas, dakle onda vidimo da svugdje vrijeme više služi na propast nego na blagoslov. Da ljudi više nisu sposobni osmisliti svoje vrijeme, da ih to vrijeme izgrađuje. Možemo to tako reći da budućnost radi za njih. To je pogotovo bi ja rekao u skandinavskim zemljama. Dakle, pogotovo zemlje koje prilagođavaju neki radni tjedan da bude 4 dana radna u tjednu. Mislim da rad je nešto preko čega se čovjek ostvaruje. Dakle, imamo onaj filozofski pojam homo faber, dakle čovjek je biće rada. Dakle, imamo tu sliku rajskog vrta isto. Dakle, rajski vrt, mi za raj spominjemo da je to rajski vrt, a znamo da vrt nije mjesto bez posličarenja, nego da je rajski vrt mjesto koje traži, dakle, i angažman i rad i na sebi, ali rad i za druge i na cjelokupnoj ovoj stvorenoj stvarnosti. Tako da
kroz rad se čovjek ostvaruje. Dakle, naš Bog radi 6 dana. Kada čitamo knjigu Postanka i stvaranje svijeta, onda vidimo da i Bog radi 6 dana u tjednu, a da se 7. dan odmara. Tako da rad nije nešto što je strano čovjeku. Dakako, uvijek tu postoje ekstremi i bilo je uvijek trenutaka kroz povijest kada se i ljudski rad iskorištavao i danas evo imamo neke primjere u svijetu od Bangladeša i tih istočnih zemalja gdje se ljudski rad i ljudi preko rada iskorištavaju, rade za potkapacitirane plaće, dakle plaće koje nisu dostojne ljudskog života, kako bi mi tu zapadnjaci mogli uživati, kako bi se mogli dobro obući i tako dalje. Dakle, to je, kroz rad može služiti i za mogu to tako reći, dakle da se čovjeka počini radom, da se čovjeka potlačuje, dakle da jednostavno rad bude nešto što, kako bi to rekao, obezvrijeđuje čovjeka. A opet tu na zapadu imamo taj kapitalizam, dakle koji goni čovjeka za rad, jer živimo u svijetu brojki, u svijetu mjerljivih kategorija i praktički čovjek se vrijednuje prema bankovnom računu, možemo to tako reći. Dakle, to je ovo što je kod nas na zapadu. Pa kada i gledamo i škola i obrazovanje, često puta i samo znanje više koristi novčaniku nego duhu. Dakle, i kroz školu lagano ulazi taj duh, dakle nečeg mjerljivog, nečega što se može izračunati. Dakle, naglasak više kroz obrazovanje nije na arete, na vrijednosti, na vrline, na spoznaju onoga što je dobro u ovome svijetu, za uočavanje u ovom svijetu istine i pravednosti i ljepote, nego je fokus na nečemu mjerljivome, dakle na nečemu što se može izračunati. A to vrhunski potkrepljuje ta teza da znanje i ljudi, više nema onog, možemo to tako reći, više nema bezinteresne čežnje za znanjem zbog samoga znanja, nego je uvijek se gleda znanje kroz prizmu onoga što se tim znanjem može steći, zaraditi. Po meni postoje dvije krajnosti kako čovjek raspolaže sa novcem. Dakle, imamo ljude koji kao hrci skupljaju neka materijalna sredstva cijeli život i ta materijalna sredstva nisu navikli dijeliti sa drugima. Opet s druge strane imamo ljude koji rasipno troše, dakle i nerazborito raspolažu sa novcem. Moj nekakvi model je da, ja gledam to iz kršćanske perspektive kao teolog, da bi vjernik u svom životu trebao željeti imati što manje. Dakle, zato što kada čitamo Sveto pismo, onda vidimo, rijetko se u Svetom pismu spominju imena bogataša. Dakle, imena bogataša se u Svetom pismu gotovo i ne spominju, nego se spominju imena onih siromaha, dakle onih ljudi koji možemo tako reći, koji žive u oskudici. To ne znači da treba siromaštvo glorificirati, nego jasno nam je da siromaštvo proizlazi iz neke društvene nepravde, da neko ima mnogo, a neko nema ništa. Nego treba doći do takvog stupnja, dakle da svaki čovjek ima točno onoliko koliko mu je potrebno da bi mogao živjeti. Dakle, kad čovjek ulazi u sferu uživanja i kada ga taj novac odvlači od Boga, dakle vodi ga u neki hedonizam, u neki provod, kada čovjek živi samo za sebe, onda taj novac opet služi više na propast nego na blagoslov. Dakle, moj neki model, kako bi to trebalo izgledati na razini ekonomije, da bi ekonomija trebala biti postavljena na takav način da svaki čovjek može zaraditi onoliko koliko mu njegov kapacitet i sposobnosti omogućavaju. Dakle, da se stvori neki okvir stvarnosti, da svaki čovjek može u svom svijetu ostvariti maksimum svog talenta. Dakle, ako je Bog nekome dao talent da bude milijunaš, stvarnost i svijet i politika mu mora omogućiti da on to i ostvari. Ali problem tu nastaje kada neko ko nema taj talenat, nego na druge načine dođe do bogatstva. A oni možda koji imaju talenat da dođu do nekog materijalnog blagostanja, opet s druge strane ostanu zakinuti zato što sustav jednostavno ne dozvoljava im da dođu do tog načina života. Dakle, da se stvarnost urede na taj način da svaki čovjek može ostvariti maksimum svog potencijala. Dakle, i sad
To će varirati, dakle neko će u ovom svijetu biti bogataš, neko će biti siromak. Poznajem jako puno bogataša koji financiraju, imaju taj neki altruistički duh u sebi. Dakle, da se rasipno dijele okolo, možemo to tako reći. Dakle, pomažu razne udruge, a te udruge opet kanaliziraju novac kroz pomaganjem ili Caritasa ili nekih drugih udruga koji djeluju i evangelizacijskih udruga. Dakle, kroz tu perspektivu. Rekao bi da je glavni uzrok korupcije i u svijetu i u Hrvatskoj nedostatak straha Božjega. Dakle, to gledam kao prvotni i temeljni uzrok. Dakle, svaki vjernik bi trebao promatrati sebe i ovaj svijet iz perspektive da prva osoba koja mene promatra i koja promatra ovaj svijet je sam Bog. Dakle, ako ja tu kategoriju izbacim izvan svog života, da nisam svjestan da me Isus Krist uvijek gleda u bilo kojem trenutku i da promatra ovaj svijet, ja tada prestajem biti sposoban gledati i na Boga i na ovaj svijet božanskim očima i tada čovjek ulazi u stanje grijeha, da se radi o korupciji, krađi, malverzacijama i tako dalje. Dakle, to gledam kao prvotni uzrok, zato što korupcija i krađa često puta se odvijaju, dakle, po točno određenim metodama koje nisu prisutne u javnosti, dakle mora biti nešto skriveno, mora biti nešto tajno. Kada pristupam iz perspektive da ništa nije skriveno, da ništa nije tajno, da me uvijek Bog promatra u mom djelovanju, tada će vjernik morati imati neki prigovor na ono što čini i susprezat će se od toga da čini korupciju. Dakle, pošto živimo u svijetu gdje vlada bezboštvo, gdje čovjek više ne promatra na ovaj svijet božanskim načinom nekog razmišljanja i forma mentisa, gdje je čovjek duboko uronjen u ovaj svijet, tada u ovom svijetu bujaju sve moguće perverzije. Dakle, sada ne nabrajamo sve moguće te perverzije, ali između ostalog i korupcije. Dakle, ostaje mi jedino ovaj svijet, ne gledam na život vječni, ne gledam da postoji nešto nakon ovog života, nego gledam na ovaj svijet promatram kao raj i zato je poanta u ovome svijetu što više uživati. A ako nisam koruptivan, ako nemam određene materijalnih sredstava, onda me dolazak do tih materijalnih sredstava u ničemu ne sprječava. Dakle, do njih mogu doći i korupcijom, i krađom, i lažima, i malverzacijom i tako dalje. Zašto? Zato što je poanta uživati. Dakle, ostaje mi ovaj jedan život i poanta je onda na epikurejski način živjeti. Dakle, uživati, provoditi se, a da bi to čovjek mogao, potrebno mu je imati što više materijalnih sredstava. Kada čovjek gleda iz božanske perspektive, dakle, postoji život vječni, postoji kazna, postoji sud, odgovarat ću za svoja djela, Bog me uvijek promatra, moram paziti kako živim, dakle, moram poštivati Božje zapovjedi, onda se i tu mijenja taj modus operandi čovjekovog djelovanja. Živimo u svijetu bezboštva, gdje Bog sve manje igra neku važnu ulogu u ljudskom životu, gdje i u sferi vjernika sve više tradicionalnih vjernika, sve više vjernika koji su stranci u vlastitoj vjeri. Čak bi se usudio reći da je među vjernicima jako veliki broj anonimnih pogana i anonimnih ateista. A opet, s druge strane, kada promatram neke ljude koji nisu vjernici, opet u njima vidim ljude koji poštuju, imaju osjećaj za istinu, za pravednost, ljepotu. To ne znači da ih ja hvalim, ja opet s druge strane sam tužan što ima ljudi koji se trude biti istinski ljudi, poštivati i zakon i propise i biti pravedni, imaju dakle osjećaj za ljepotu, za pravednost i za istinitost. Žao mi je takvih ljudi da nisu vjernici, jer kaže Nietzsche da je to na razini nekog životinjskog morala. Dakle, moralan sam, živim moralno, ne vjerujem u Boga, ali živim moralno i onda taj moral nam koristi čisto da društvo može normalno funkcionirati. Ali kažem, opet, taj današnji zapadni bezbožni čovjek je shvatio da ga dobrota ograničava, da ga moral ograničava i sad potrebno se tog morala riješiti i ostaviti taj moral iza sebe. Zašto? Zato što me dobrota ograničava
a ako me nikad neće sustići neka Božja kazna, Božji sud, onda mogu činiti što hoću. Dakle, već ono što su davno prije mene rekli. Danas imamo val tih svetih misa i slavljenja, što ja osobno i podržavam, i to je dobro na počecima vjere da se mlade zaintrigira za taj način. Ali kada sveta misa postane nešto gdje ću ja tražiti neko epikurejsko zadovoljenje i što se osjećam ugodno i što mi je lijepo nekoga slušati i što se tamo pjevaju lijepe pjesme, dakle ako promatramo liturgiju čisto na razini estetike, a ne na neki dublji način, onda polako taj duh hedonizma i uživanja ulazi u samu crkvu. Čitao sam nedavno jedan baš članak, zove se De Spectaculis, dakle o spektaklu. Dakle, zlo u ovom svijetu stalno reproducira i potencira spektakl. Dakle, a vjera bi trebala biti nešto što je potpuno lišeno bilo kakvog spektakla. Dakle, vjera bi trebala biti na razini običnosti. Možemo nazvati to Božjim spektaklom. Dakle, ovaj svijet ima svoj neki hibridni spektakl, gdje je velika pompa, gdje je velika buka, gdje su svjetla reflektora, gdje su snažne frekvencije i tako dalje. I to je da je neki svjetovni spektakl, a opet crkva bi trebala poznavati određenu vrstu Božjeg spektakla. Tamo gdje je nešto malo, ponizno, skriveno, tajstveno, tajanstveno i tako dalje. Zato kao vjernik mogu reći da su me uvijek privlačili nespektakularni svećenici, dakle i nespektakularne euharistije. Nikad na svetoj misi ne treba tražiti spektakl. Sveta misa ne smije biti nešto što mi je zanimljivo. Sveta misa ne smije biti nešto što mi je na razini oka lijepo. Nešto što će me zaintrigirati na čisto nekoj ljudskoj razini. Nego u svetoj misi moram uvijek tražiti jednu vrstu Božjeg nekog spektakla. Dakle, vrstu Božjeg spektakla koji je mali, koji je skriven, a upravo zato je velik i dragocjen. Dakle, i na svetoj misi najdragocjenija stvar nam je jedna obična hostija. I kada gledamo tu hostiju možemo se nasmijati tijekom svete mise. Dakle, nešto što je tako malo, neznatno, gotovo nebitno za ljude u ovome svijetu, a zapravo je značajno, veliko i moćno u ovome svijetu. I to je ta Božja logika, dakle, na taj način gledati i pristupati svetoj misiji i vjeri, dakle, bez ikakvog spektakla, pompe, buke, nego u svemu tome tražiti ono što je malo, a zapravo upravo zato što je malo je veliko. Kaže jedna latinska poslovica, videm parvulum cogita magnum. Dakle, vidim malo, na svetoj misiji sve je tako obično, sve je čisto, neiskvareno, a upravo u toj malenosti, skrivenosti, tajanstvenosti gledamo velike stvari, Božje stvari. Tek kada čovjek počne pristupati na taj način vjeri i svetoj misi, tada će on u sebi početi doživljavati taj afektus za Boga. Dakle, imati strast za Boga. I onda iz te strasti za Bogom, afektusom za Bogom, imat će i kompasiju i suosjećanje za druge ljude u ovome svijetu. Vjera se događa na koljenima. Dakle, ovaj svijet i društvene mreže i internet, dakle, nude ovome svijetu, rekli smo, i uživanje i materijalnu korist i neko svojevrsno lažno blagostanje, a vjera u ovome svijetu ljudima, možemo to tako slobodno reći, neće ponuditi ništa opipljivo. Dakle, Bog i vjera, oni će meni ponuditi svojevrsno, dakle, Božja milost djeluje u ovome svijetu, ali kršćanin je uvijek osoba koja ne živi za ovaj svijet, nego živi za onaj drugi svijet. Dakle, ta ukorijenjenost u ovome svijetu je doprinijela tome da mladi, makar se govori da je u Hrvatskoj sve više mladih vjeruje i tako dalje. Dakle, po tom pitanju sam skeptičan, jer vjera
nije nešto što se manifestira pjevanjem, slavljenjem, hodanjem, nego vjera mora prožeti svaku poru ljudskog života. Dakle, često puta imam osjećaj da Boga ubacujemo u samo jednu sferu svog ljudskog života, a druge sfere ne dopuštamo da Bog dotiče i neke druge sfere našeg života. Dakle, Bog mora ući u svaku poru ljudskog života. Dakle, da li je to moj život na poslu, da li je to moj život u mojoj kući, na ulici, u kafiću i tako dalje. Problem je u tome što se po meni je odgovor na rješenje i izlazak iz ovog stanja bezbožstva u ovom svijetu je vjera u Isusa Krista. Dakle, ne neka bezlična vjera u nekoga Boga, nego sam Isus Krist kaže, dakle, u Boga vjerujte i u mene vjerujte. Dakle, vjernik nije neko ko vjeruje samo u Boga, nego je vjernik neko ko vjeruje u Boga koji ima ime i prezime, a to je Isus Krist. A Isus Krist je jako zahtjevan. Dakle, Isus Krist donosi svoje zapovjede. Dakle, Isus Krist postavlja u pitanje naše neko uobičajeno i mišljenje, i razmišljanje, i djelovanje. Dakle, Isus Krist donosi to da čovjek mora promijeniti čitavu svoju forma mentis, dakle i svoj mentalitet, i svoje djelovanje i tako dalje, na način da će poštivati i čuvati njegove zapovjedi. Dakle, kaže Isus, ako ste prijatelji moji zapovjedi ćete moje čuvati. Dakle, tko čuva Božje zapovjedi, taj je omnis homo, taj je sav čovjek. Dakle, ja svoju ljudskost i svoju čovječnost u ovome svijetu mogu ostvariti tek kada poštivam Božje zapovjedi. Pošto živimo u svijetu gdje se ljudi oslobađaju od bilo kakvih zapovjedi, gdje više ne može niko nikoga slušati, gdje živimo u svijetu gdje je poništen bilo kakav autoritet, gdje živimo u svijetu koji potiče na neko životno samoostvarenje, potpuno van nekih kršćanskih poimanja, smisla ljudskog života i tako dalje, onda imamo takvu situaciju da sve više mladih i sve više ljudi prepoznaje u vjeri, u crkvi, u Isusu Kristu nekoga koji guši, ko ograničava neko njihovo samoostvarenje i zbog toga je takva situacija. To je možda važno naglasiti, da se nalazimo u svijetu i u vremenu bezboštva, ali da to bezboštvo se nije pojavilo u svijetu od nikud, nego da ateizam koji je sad prisutan u svijetu je ateizam koji je prvo bio prisutan u crkvi. Dakle, ateizam nikad ne ulazi iz svijeta u crkvu, makar sad imamo takvu situaciju da je svijet ispunjen sa bezboštvom. Tu kada govorimo o ateizmu, tu bi samo spomenuo da kada govorimo o ateizmu ne govorimo ne govorimo o pojedincima koji su ateisti, jer postoje i ateisti koji su autentični, koji žive na autentični način života. Nego ovdje mislim kako kaže Hobbes, dakle postoje uzročno-posljedične veze u ovome svijetu. Dakle, određeni način i stil života i određeni način i stil razmišljanja za sobom donosi određene društvene posljedice, gdje onda ispašta cjelokupno društvo. Zato mislim da taj liberalni način života, nazvao bi ga bezbožni način života, dakle gdje čovjek postaje sam sebi mjerilo života i ponašanja i razmišljanja, gdje čovjek sam postaje taj koji procjenjuje što je dobro, što je zlo, što je istina, što je laž, što je lijepo, a što nije nekako u toj kategoriji. Tek kada čovjek, dakle, dopusti da je Bog taj koji procjenjuje šta je istina, šta je laž, šta je život, a šta je smrt, šta je lijepo, a šta je izvan kategorije lijepoga, tada će iza čovjeka možemo reći, tada će se ovaj svijet početi mijenjati. Jer vidimo na šta liči današnja estetika, današnja umjetnost. A to je umjetnost koju je stvorio taj bezbožni čovjek. Kada gledamo znanost, kada gledamo obrazovanje, dakle sve ide u smjeru koji nije kršćanski, koji nije Božji, a kao takav nije ni sustav koji će biti održiv. Dakle, prije ili kasnije
će se nažalost sve raspasti. Dakle, vjera nije lagana, vjera se ne događa na relaciji jasnoće, vjera se događa na relaciji nejasnoće, nemogućnosti. Dakle, često puta znaju ljudi reći ja ne vjerujem u Isusa Krista i ja ne želim biti pripadnik katoličke crkve zato što vi vjerujete tamo u neke nemoguće stvari. Dakle, vi vjerujete u nekog nemogućeg Boga, ali upravo u tome i je bit i jedan od atributa našeg Boga je svemogućnost. Dakle, moje neke granice su meni zadane kao ljudskom biću, ali Bog ide onkraj tih granica. Dakle, nešto što je za mene moguće, nešto što je za mene nemoguće, za Boga je, dakle, postoji ta Bog nemogućih zahvata. Dakle, ono što je za mene nemoguće, za Boga je moguće. Dakle, Bog uvijek ide onkraj tih granica. Pa i kada logički gledamo na stvari, meni ni ne treba Bog koji može učiniti sve ono što ja mogu. Uvijek se kršćane u prvim vremenima nazivalo grubijanima. Dakle, postoje jedan pojam parezist gdje su kršćani bili osobe koje su govorile istinu koliko košta da košta. Dakle, tako da kao teolog nastojat ću i trudim se biti na toj liniji, da u ovaj svijet unosim tu Božju istinu, Božji glas, koji dakako će možda nekome biti teško slušati, ali i meni samome ga je teško čuti, ali ako smo vjernici, kažem, prema tom glasu se trebamo onda odrediti svoj život. Dakle, kako ćemo razmišljati, djelovati i ophoditi se sa drugim ljudima. Dakle, Sveto pismo, crkveni oci, životopisi svetaca, ne bi sad ovdje izdvajao nijednog posebnog autora, ali imaju, na hrvatskom području ima zanimljivih i korisnih teologa. Odlično, znači nastavit ćeš se baviti društveno korisnim radom i biti vjernik u praksi. Eto, dobro, super, hvala na intervjuu i sretno u radu. Hvala ti. Eto.